Ovu priču iz života Isa alejhi selam moraš čuti. Jutros dok sam šetao parkom, vjetar je stvarno jako puhao, što bi kazali vraća ljude iz Amerike za Bosnu. Pa mi naupade jedna priča iz života Isa alejhi selam koju bih volio sa vama podijeliti. Jedne prilike Isa alejhi selam reče svojim ashabima: kada biste vidjeli jednog vašeg brata kako spava, a vjetar mu je razotkrio odjeću, šta biste vi učinili? Pokrili bismo ga, odgovoriše ashabi. Ne, vi biste u potpunosti otkrili njegova stidna mjesta, reče Isa alejhi selam. Subhanallah, uzviknuše ashabi, ko bi mogao učiniti takvo nešto? Pa kaže Isa alejhi selam ovako: onaj ko čuje nešto o svom bratu, a zatim to uveliča i ispriča nekom drugom, on je otkrio stidno mjesto svoga brata. Tražiti mahanu kod drugog i osjetiti užitak kada se nađe je šejtanski ahlak, šejtanski odgoj, jer je on taj koji ne voli lijepe odnose i prijateljstvo među vjernicima.